Allahu ekber, Allahu ekber. Sve počinje i sve završava sa vladama. Dakle, vlade su te koje su bile na određen način odgovorne kada su se zločini činili da ih spriječe, i onda kada su zločini učinili, kada su ljudi nestali, onda su one odgovorne da nađu te lokacije i da ta tijela vrate njihovim porodicama. Međunarodna zajednica intenzivno radi sa predstavnicima vlasti u Hrvatskoj kada je u pitanju rješavanja problema, jer Hrvatska, kao što ste i sami spomenuli i znate, to je da oni traže i tijela Hrvata koja su van Hrvatske, a u isto vrijeme na njihovom tlu ima građana iz susjednih zemalja koje potražuju te zemlje. Istina je da možda to sve u Hrvatskoj ide jako sporo. I uloga međunarodne zajednice, odnosno Međunarodne komisije za nestala lica, u Hrvatskoj je malo drugačija nego što je to u Srbiji ili u Bosni i Hercegovini. Oni imaju drugačiji tempo i drugačiji način u tom suočavanju sa onom prošlošću. I ne bi sada naravno komentarisao aktivnosti vlade Hrvatske, ali svakako je da i mi, a vjerojatno i cjelokupno društvo, očekuje puno više od njih kada je u pitanju rješavanja tog pitanja i da puno agilnije i brže uđu u to rješavanje. Ako ne priznate i ne izjednačite mrtve, onda teško možete to uraditi sa živima. Ako se sporite i svađate oko priznavanja mrtvih, onda naravno da se sporite i stvarate neraspoloženje među živima, neraspoloženje koje nije pozitivno. I mi smo uspjeli da se i nestali Srbi iz rata 1991. 1992. i ratnog razdoblja 1995. uključe i priznaju kao žrtve. Taj popis još nije potpun, ali ono što još nismo uspjeli, ono na čemu radimo, da taj popis bude jedinstven, da ih može dijeliti samo abecedni red, a ne etnička pripadnost. I s druge strane, ono što je možda još najbitnije ovog trenutka jeste da ti ljudi budu priznati kao žrtve i da imaju status jednak kao i sve druge žrtve. Zašto neka majka ili neka kćerka čiji otac je 1991. godine ovdje u Zagrebu odveden i nestao i do dana današnjeg se ne zna da li je u nekoj vodi skončao ili u nekom betonu ili na nekom trećem mjestu, zašto ne bi bio priznat njihovom ocu kao civilnoj žrtvi rata? I da ta kćerka i ta majka imaju isto prava kakvi i druge civilne žrtve rata imaju. Naravno, prava koja treba biti odmjerena, a ne na, kao što je to slučaj kod nas, koja su potpuno nekontrolirana i služe za različite vrste političke manipulacije. Jedan od načina da se pokaže kako se hrvatska politika na neki način koprca u tom sendviču obveza spram inozemstva od Brisla nadalje i na neki način obveza spram unutrašnje stranačke klijentele i ideologijskih obećanja da će biti čvrsti spram Srba, pokazuje se u činjenici da postoje još uvijek službeno 2 popisa nestalih osoba za vrijeme rata. Na jednoj su osobe nestale, kako se to kaže, 1991. to su praktički isključivo etnički Hrvati, na drugoj su osobe nestale 1995. to su opet hrvatski državljani etnički Srbi, pa onda dalje po zakonu koji je danas na snazi, posebna prava olakšanja pri upisu recimo na univerzitet imaju djeca sa ovog prvog popisa, dakle djeca Hrvata, a djeca Srba to nema, iako se nalaze u identičnim socijalno-psihološkim okolnostima, i to pokazuje kako je koji puta teško pomiriti ideologijska obećanja i političku pragmatiku. Po evidenciji, ne samo naše evidencije, nego po onoj što je Hrvatska evidentirala, i oni to računaju da su to samo grobna mjesta, oni to ne prihvataju da su to grobnice. Međutim, to su grobnice koje su nastale poslije Bljeska i Oluje i njih ima 24 u 5 regiona. Imamo sjevernu Dalmaciju koja još uvijek nije riješen Šibenik i Zadar. Imamo Liku gdje još uvijek nije riješen Žitnik kod Gospića. Imamo Kordun i imamo Baniju koja, znači ni Kordun, ni Banja još nije taknuta, ni pogotovo zapadna Slavonija. Pa postoje još uvijek neidentificirane grobnice.
do nas dolaze različite informacije o tome gdje su i koliki je broj ljudi u tim grobnicama sahranjen. Ali ono što ovoga trenutka još uvijek nemamo u pravom smislu te riječi jeste da je država pokrenula svoje mehanizme da utvrdi gdje su te grobnice, da utvrdi kako su ti ljudi stradali i da im da ono što civilizacijsko nasljeđe naše nalaže, a to je adekvatno grobno mjesto i mogućnost da rodbina može posjećivati to grobno mjesto. Tu postoji spremnost, tu je predsjednik vlade Sanader to u više navrata i na moje uši ponavlja kao spremnost u razgovorima sa predsjednikom Koštunicom, ali još to operativno nismo doveli do stanja da možemo reći evo to je urađeno. Želim da dobijemo te kosti što pre, da ga sahranimo, da znamo gdje mu je mjesto, da mu možemo doći. Da taj čovjek koji je tu uradio, da se nađe, da dođe na lice pravde, da odgovara za svoja djela. Mislim da je moj tata bio nevin čovjek. Mislim da pticu nije ubio u životu. Desilo se to što se desilo. Jedanaest godina. Neznanja, traganja, plakanja, očekivanja, nadanja i na kraju